Utvrda Kličevica smještena je na povišenoj zaravni iznad istoimene rječice nedaleko od Benkovca kod sela Raštević. Nastala je u burnim vremenima srednjeg vijeka, a o bogatom životu na tom području u okolici utvrde svjedoče brojni arheološki ostaci i nalazišta. Povijesni ostaci govore i o njenom značaju, te brojnim bitkama koje su se vodile za nju. Utvrda je podignuta 1454. godine, a zahvaljujući izoliranom položaju ostala je sačuvana u izvornom obliku. Okružena borovom šumom, netaknutom prirodom, smještena na povišenoj zaravni iznad rječice uz koju se pružaju ostaci mlinica i koja u smjeru zapada stvara prirodni kanjon, nalazi se kod sela Raštević nedaleko Benkovca srednjovjekovna utvrda Kličevica. Nastala je u burnim vremenima srednjeg vijeka. U kanjonu nedaleko od same utvrde pronađeni su predmeti još iz paleolitika, stari 50.000 godina. Utvrda Kličevica podignuta je 1454. godine. Perimetralni visoki zidovi, kula nepravilnog kružnog tlocrta, rastvorena s nekoliko otvora i strijelnica, natkrivena s vodom u obliku kalote. Nakon što je ugarski kralj Ladislav Napuljski 1409. godine za 100.000 dukata prodao Dalmaciju Mlečanima, dio benkovačkog područja našao se na granici Mletačke Dalmacije i Hrvatske, koja se tada nalazila u sastavu Kraljevine Ugarske. Hrvatski plemići Kurjakovići započinju gradnju i 1454. godine podižu utvrdu Kličevica kako bi zaštitili svoje granice. Međutim, upravo to je dugo bio predmet prijepora između Mlečana i Hrvatskog kraljevstva. Prijepori oko gradnje nastali su velikim dijelom zato jer se gradnja navedene utvrde odvijala u blizini Mletačke utvrde Vrane. Mlečani su zbog ugroženosti Vranske utvrde uputili poslanika Nikolu Basadonu kod Ivana, brata kneza Tomislava Kurjakovića Krbavskog, kako bi ih odvratili od gradnje te tražeći rušenje utvrde. Nisu u tome uspjeli i sukob se u narednim godinama intenzivirao, ali je radi očuvanja dobrosusjedskih odnosa dogovoreno da se utvrda zadrži u postojećem stanju bez daljnjih nadogradnji. Tako je gradnja i proširenje utvrde Kličevica nastavljena 1457. godine pod krinkom predstojeće opasnosti od turskih provala, na što se Mlečani ponovo žale, ali bez rezultata. Mletačka vlast zbog toga prosvjeduje izravno na dvoru kralja Matije Korvina i on je pogodovao Mlečanima te obustavio daljnju gradnju utvrde, ali Kurjakovići se oglušuju na tu naredbu i nastavljaju gradnju utvrde tijekom 70. i 80. godina 15. stoljeća. Kasnije je kula služila za obranu od Turaka, a nakon što potpada pod tursku prevlast, Osmanlije se u kulu smještaju na kratko vrijeme tokom 16. stoljeća. Zatim je napuštaju i prepuštaju propadanju. Pronađeni arheološki ostaci sačuvani su i izloženi u muzeju grada Benkovca u Kaštelu Benković. Brončani trocjevni top iz 15. stoljeća jedan je od najznačajnijih eksponata. Potvrđeno je da ga je konstruirao čuveni Leonardo da Vinci, a to je ujedno i jedini sačuvani original na svijetu. O značaju, ali i intenzivnom i bogatom životu na ovim prostorima i u ovoj utvrdi govore brojne bitke koje su se vodile za nju, a o tome nam svjedoče mnogi arheološki ostaci i nalazišta. Utvrda danas čuva svoju stoljetnu priču. Spada među najbolje sačuvane fortifikacije iz srednjeg vijeka u unutrašnjosti sjeverne Dalmacije i kao takva predstavlja pravi dragulj hrvatske kulturne baštine.
U kanjonu Kličevice otkrivena je velika pećina, nalazište s ostacima kulture neandertalaca i tragovi najranijeg boravka čovjeka na tlu Dalmacije, stari 40.000 godina. Pronađeni su kameni alati, razna strugala i životinjske kosti.